organiziran od strane inicijative Hrvatska protiv Istanbulske konvencije i riva se polako puni, evo vidimo natpise Zadar, Makarska, Šibenik, Dubrovnik. Prosvjednici dolaze iz svih strana Hrvatske, pola sata nas dijeli do početka prosvjeda, a mi smo za vas pripremili razgovor sa 3 gosta. Naš prvi gost u ovom javljanju uživo je redovni profesor Splitskog sveučilišta sa Medicinskog fakulteta, profesor dr. znanosti Matko Marušić, emeritus profesor. Profesore Marušić, dobrodošli u program Laudato televizije. Dobro vas našao. Evo, profesore Marušić, vi ste bili jako aktivni po pitanju ratifikacije Istanbulske konvencije i bili ste oštro protiv, u medijima ste istupali. Izjavili ste da je ta konvencija protuprirodna, protuznanstvena, protuobiteljska, protuvjerska, protucivilizacijska i protuhrvatska. Možete li objasniti tu izjavu našim gledateljima? Sve sam u pravu. U ovom divnom danu, među ovim divnim ljudima, u mojoj ljubljenoj Hrvatskoj koja pjeva iako joj je teško, neću gnjaviti sa profesorskim predavanjem. Reći ću kratko i jasno svima. Važno je što ću reći, iako se to zna. Priroda je napravljena na muško-ženskom principu. Muškarci i žene se razlikuju. Oni se razlikuju biološki, oni se razlikuju genetski, embriološki, fiziološki, biokemijski i na sve druge načine. Ne razlikuju se samo muškarci i žene, ljudi. Razlikuju se sve vrste i životinjske i biljne. I dakle, kad imamo muško i žensko, onda je to prirodna pojava, a ne društvena. Upravo je suprotno nego što govore zagovornici rodne teorije. Nije društvo stvorilo muškarca i ženu, nego su muškarac i žena stvorili društvo. Normalno je da se prema muškarcima i prema ženama drukčije ponaša, drukčije razmišlja i drukčije tretira. To ne znači da prihvaćamo ponižavanja ili nepravde ili grubosti, ali razlike postoje. I krivo je reći da je rod društveni konstrukt. Rod nije ništa, rod uopće ne postoji. To je taksonomsko pitanje u razvrstavanju života i to je gramatičko pitanje. Pojam roda uopće nije potreban. To su muškarci i žene koji su društveno drukčiji jer su biološki drukčiji. Ako to ukinemo, onda smo ukinuli sve. Koga sam još nabrajati? To je i protiv mrava, i protiv životinja, i protiv ptica. Muško-ženski princip je postoji, nije ga izmislila crkva, nije ga izmislio Marušić. Možda ga je stvorio Bog, a mi učimo da je nastao s pomoću evolucije. Prema tome, čovjek mora biti stvarno bezobrazan, stvarno neobrazovan, da prostite, stvarno glup, da kaže da se žena ili muškarac stvara društveno. Ne! On se stvara biološki, a društveno se različito tretira jer ima različite uloge i različite značaje. Vi ste profesor fiziologije. Koliko će ratifikacija ove konvencije utjecati na vaš posao? Kakve će biti intervencije, posljedice na obrazovni sustav od vrtića pa sve do sveučilišta? Nećete mi vjerovati. Prvo, ja sam u mirovini, ali otišao sam nedavno i emeritus sam profesor, dakle tu sam, na fakultetu sam. Moja ljubljena fiziologija se već mijenja. Ne bih sad htio gnjaviti sa detaljima, ali primijetio sam u američkim knjigama, uključujući i moju fiziologiju, to se zove Guytonova fiziologija, po autoru, da se mijenjaju stvari da bi se prilagodile rodnoj ideologiji. Neću ići u detalje jer su ružni, radi se o ismetu, radi se o debelom crijevu i tome, već je to promijenjeno u mojem udžbeniku. U konvenciji piše u više navrata se spominje rod, ali naši političari koji su zagovornici ratifikacije ove konvencije često banaliziraju rodnu teoriju. Koliko je ona opasna? Ona je totalno opasna. Nema te riječi, ja sam upotrebio pa mi se neki rugaju, čak mi žena kaže nemoj. Da je to sotonska, nema drugog načina. Mi ne moramo vjerovati ni u Boga ni u Sotonu. Ali nema za mene, koji sam inače književnik, nema riječi koja bi opisala njezino zlo, njezino bezobraštinu, njezinu nepristojnost i nemoral, njezinu protuljudsku i protuprirodnu prirodu, nego kazati da je to neki sotonsko djelo. Ona je opasna, ona razara sve, malo čas ste nabrajali, ona razara čovjeka. Jer od muškarca pravi ženu, od žene muškarca, to se ne može napraviti. Ona razara djecu, ona razara društvo, obitelj, naravno je to cilj.
Ona jako cilja na crkvu. Ne mogu sad o tome govoriti, ali to će doći strašne stvari. I tu će doći tek do pravih problema kad krenu na crkve. Sjećate se da su bili 6. već u Splitu. U Zagrebu su se ljubili pred katedralom, sram ih bilo. Doći će ohrabreni, a mi ćemo pokazati ko smo. Vi ste prije mjesec dana čak napustili svoju matičnu stranku HDZ, čiji ste član od samog osnutka. Također pisali ste i pismo premijeru Plenkoviću. Je li to urodilo ikakvim plodom? Nije urodilo plodom i ja sam znao da neće uroditi plodom. Ja sam fanatični HDZ-ovac. Ja volim moju stranku, meni je srce puklo kad sam morao otići. Ali ja nisam otišao što sam ljud. Ja sam otišao jer me je stid. Ne može biti stranka koja izda Hrvatsku toliko strašno koliko je Istanbulska konvencija. Moja stranka nije HDZ, moja stranka je Hrvatska, a ja sam u HDZ ušao jer sam vidio da je najbolje Hrvatska. A sada sa ovime više nije. Evo za kraj, jeste li dobili kakvo pismo podrške od strane vaših kolega? Dobio sam 100.000 pisama i dobio sam zagrljaje po cesti. Ljudi me pozdravljaju i to mi je drago, ali ne zbog mene. Drago mi je zbog tih ljudi, hrvatski intelektualci nisu dovoljno sudjelovali u ovoj bitci i njihovo sudjelovanje je presudno. Najlakše je biti pametan u školama i doma i gledati televiziju. Treba izaći i ljudima kazati šta je prava istina. I to je moja dužnost. Ja nisam aktivist. Ja sam profesor slučajno biomedicine i svima objašnjavam da to izvan zdrave pameti. Ja ne mrzim te ljude, ja ne mrzim nikoga, svi su ljudi različiti. Neki su bolesti, neki su ovakvi, neki su onakvi. Mene je to život i moja struka naučila da budem tolerantan. Ali ne možeš praviti budalu, ne samo od mene, nego od cijeloga ljudskoga roda i cijele ljudske znanosti. Eto, profesore Marčić, hvala na gostovanju za Laudato televiziju, a mi ćemo sada predstaviti drugog